Poštovani gledatelji, zadovoljstvo mi je u studiju pozdraviti predsjednicu Udruge invalida Rada Zagreba, gospođu Nadu Vorkapić. Dobar vam dan i dobro mi došli. Hvala lijepo, dobar dan, lijepi pozdrav vam svima u studiju i svim gledateljima. Prije svega želim vam se zahvaliti, došli ste na vlastiti rođendan gostovati u našoj emisiji, ali ne samo da evo i vi slavite rođendan, nego i udruga i to 57. Da, mi smo mlada udruga, imamo samo 57 godina, još nismo za penziju, ali ko zna, jel? Da, 27.9. Navršavamo punih 57 godina kako naša udruga postoji, a na trećoj skupštini vlade Sabora je donesena odluka da se 27.9. proglasi danom naše udruge, Udruge invalida Rada Zagreba. Od tada počeli smo naravno sa malim brojem članova, sa malim prostorom, u Savskoj cesti, to je bilo sve skupo ono, maksimalno do 1000 članova, niste mogli te ljude nigdje smjestiti, ali smo se trudili i onda da poboljšamo osobama s invaliditetom i invalidima rada uvjete u društvu, uvjete kod zapošljavanja, kod zakona, donošenja zakona o osobama s invaliditetom, pa nešto nam je uspjelo, a puno toga nažalost i nije, ali nastavimo to raditi i dalje. Ono što mi je uspjelo je svakako premašiti brojku 1000, dakle danas je više od 7000 članova. Da, nama se znatno promijenio položaj kada je naša pokojna Marija Topić, predsjednica, izborila preko grada prostor koji sad imamo u Novoj cesti 86, 290 kvadrata i grad je taj prostor prilagodio osobama s invaliditetom, tako da imamo i lift u tom prostoru i sve. I od onda smo mogli početi, jer do 2007. smo to prostor dobili, onda smo i radili naravno samo ujutro, do 2008. smo tako, a od 2008. nadalje radimo od 8 do 20 sati. Tako da naša udruga djeluje cijeli dan i da se naši članovi mogu u udrugu javljati, s tim da naravno administracija radi do 3, ali nam ove sve ostale aktivnosti rade do 8 sati. Moram vas pitati, kao što sami naziv kaže, Udruga invalida rada. Jesu li to većinom članovi koji imaju profesionalne bolesti na poslu? Pa tu ima dosta članova koji imaju profesionalne, ali ima i dosta koji su stradali na radnim mjestima. Ili na dolasku na posao, ili na samom radnom mjestu. Ali jako puno ima i profesionalnih oboljenja. Pa mislim da i vi mladi, nažalost, kako radite, da vele neće biti osoba invalida rada. Ali nažalost, bit će ih, ali ja bi jako rado da ih nema. Moramo se osvrnuti, dakle, sljedeći tjedan su 26. i 27. rujna, obilježavamo, dakle, tih 57 godina. Kakve su zapravo sve aktivnosti prilagođene osobama s invaliditetom? Pa mi imamo u našoj udruzi zaposlene, 9 ljudi je zaposleno, od toga imamo 3 kinezijologa. I ti kineziolozi rade aktivnosti koje, naravno, morate raditi sa takvim osobama pod kontrolom i pod nadzorom i moraju biti ovlaštene osobe. Tako da preko tih ljudi koji imamo i puno volontera, imamo i nekakvih 30 do 40 volontera koji nam strahovito puno pomažu prilikom održavanja svih aktivnosti koje imamo u udruzi. Moram biti ponosna na te volontere i reći im još uvijek jednom hvala, jer imamo dosta mladih ljudi u volonterima, pa što nam zadivljuje nas, jel? A što se tiče aktivnosti, mi imamo u našoj udruzi klupske aktivnosti, imamo unutarnje u zgradi, a imamo i vanjske vježbe na bazenu, imamo petak u Maksimiru, održavaju se vježbe i imamo nordijsko hodanje u Maksimiru. Onda imamo iza toga imamo kulturno-umjetničke aktivnosti, to su likovne, glazbene, plesne, dramske, nastupamo i na izložbama, nastupamo i na ostalim, sudjelujemo kad i druge i domovi imaju, obilježavaju, onda se i mi pridružimo sa našim zborom i to. Imamo pravno savjetovalište, imamo našu pravnicu koja daje savjete našim članovima, naročito je bitno pitanje da li životno osiguranje ili doživotno osiguranje, jer tu je puno prevara naših članova i ne naših samo članova, nego starih osoba općenito, jer se tim načinom ljudi ublježe na vaš prostor smrtnim uzdržavanjem i uzmu vam stan i vi ostanete na ulici, jer se oni automatski uknjiže. Sad oni pošteni ne, ali ima nažalost puno i nepoštenih.
I zapravo isto tako mi imamo aktivnosti, imamo ljetovanje, imamo edukacijske aktivnosti gdje su učenje stranih jezika, onda imamo kulturno-umjetničke gdje imamo i ples i zbor i dramsku sekciju, heklanje, fotografiju, pametan mobitel jer puno ljudi starih se ne zna služiti, pa imamo isto volontera koji drži ljudima predavanje, odnosno nauči ih se služiti pametnim telefonom. Isto tako imamo ljetovanje i imamo rekreacijsko-zdravstveni program. Imamo sa Varaždinskim Toplicama, kojima smo 2005. sklopili prvi put ugovor i od onda stalno nastavljamo suradnju. Imamo Daruvarske Toplice i talasoterapija Crikvenica. U talasoterapiji Crikvenica imamo isto rekreacijsko-zdravstveni program, ljudi si plate, ali u tom terminu mogu odraditi i uputnicom zdravstvenog, odraditi vježbe, program da se malo osposobi, jer kako je teško dobiti toplice, to im je ipak daleko bolje. Prvo je cijena niža i drugo su sigurni za termin kad idu preko udruge nego kad bi išli sami, onda ne možete dobiti termin. Jel? Isto tako u talasoterapiji imamo od 5. mjeseca do 9. ljetovanje. Naši ljudi idu, naravno, prvo je to lijepi zrak, more, idu na ljetovanje, ali isto u tom terminu mogu obuhvatiti isto terapiju, tako da se malo, da dođu malo k sebi, da budu lakše zimu proveli, jel? Tako da imamo strahovito puno aktivnosti, imamo mobilni tim za osobe koje nisu pokretne ili koje ne dolaze u udrugu, pa im nešto treba, onda odemo do njih. Isto tako smo još za vrijeme korone pokrenuli jednu akciju da smo zvali sve članove po redu, da li im nešto treba iz apoteke ili sa place ili nešto. Naravno, mi nemamo mogućnost održavanja stana ili čišćenja jer nemamo takve ljude, ali za donijeti im s placa ili nešto, ljudi su bili vrlo ugodno iznenađeni i tako da nam se to, mislim, hvala je vrijedno, bar ja tako mislim, da neko te nazove i kaže oprostite ili vi nešto trebate. Ne, vele, oni to nismo još doživjeli od nikoga. Obično pitate ili imamo nešto, jel? Moram vas pitati, tko sve mogu biti vaši članovi? Članovi mogu biti sve osobe koje imaju tjelesno oštećenje. Vi morate donijeti rješenje o tjelesnom oštećenju. Nije bitno da li vam je to tjelesno oštećenje 70%, 50% ili 100%, ali morate u svakom slučaju imati tjelesno oštećenje. Bez njega se ne može učlaniti. Mm-hmm. Moramo se osvrnuti dakako i na mentalno zdravlje osoba s invaliditetom i tu ćete dakle imati sljedeći tjedan niz tribina koje će se održati, pa možete nam nabrojati neke? Sad ću vam ja reći, to moram pročitati jer to ne mogu zapamtiti ovako. A godine, prva evo naziva mentalno... Kažu pametni pišu, a imamo prvu profesoricu Andreju Vranić, reci kako živiš i reći ću ti kako si. Sabina Stepić, magistar, kako nas stres može ojačati. Zrinka Grotić, isto magistra psihologije, kognitivne rezerve, što su i kako ih označiti. Ines Vrban, imamo organizacija vremena i mentalno zdravlje osoba starije dobi. Mislim da je predavanja su vrlo poučna i ja poznam te osobe i vrlo aktivno sudjeluju da pomažu starijim ljudima, tako da mi je to jedan od divnih stvari. Recimo, mi svake godine kad obilježavamo imamo neku od tribina, jedne godine smo imali jednu tribinu, nisu svi invaliditeti vidljivi. Nisu svi invalidi vidljivi, imate puno osoba kod kojih se ne vidi invaliditet, ali velim vam, sad imamo ova predavanja koja su itekako dobra i bit će organizirana u Antunoviću 27. Iza toga ćemo imati podjelu nagrada, priznanja i zahvalnica i na kraju će se malo podružiti ljudi i da se kući. A inače ćemo sam dan obilježiti 26. u našoj udruzi sa izložbom slika što smo radili, a iza toga će biti malo zabave, plesa, muzike, tako da se mogu ljudi malo družiti. Uglavnom, nama je moto da se ljudi što više okupljaju.
Jer treća životna dob, imamo sreću koju imamo obitelji i koja su nam djeca ovdje. Jer imaju ljudi obitelji, nažalost djeca su morali ići raditi van ili po svijetu i onda su sami u Zagrebu. I njima je jako važno da oni imaju gdje doći. Jer recimo mi imamo u udruzi klubske aktivnosti, igranje šaha, igranje bele, pikado, recimo stolni tenis. Tako da imamo akcija koje se i tamo u samoj udruzi održavaju, tako da ljudi dođu pa se druže, malo pokartaju ili malo igraju šah. Tako da su nam to bitne da se ipak brinemo o toj trećoj populaciji, jer najveći dio je naše udruge treća životna dob, imamo i mlađih, ali mislim da je njima itekako potrebna briga i više ne toliko briga koliko da znaju da netko postoji i da mogu negdje otići. I na samom kraju moram vas pitati za mentalno zdravlje vaših članova, imate li kakve aktivnosti za njih u tom smislu? Imali smo psihologa, naš je bivši predsjednik, pokojni predsjednik bio, međutim imamo i sad predavača jednog koji dolazi i mogu se ljudi obratiti njemu za savjete. Tako da imamo i tu mogućnost, međutim vi morate opet tražiti da dobite nekoga koji je sposoban i koji ima ovlaštenje da to radi. Jel? Tako da su tu problemi, međutim imamo gospodina koji takvim ljudima pomaže. I moram vas pitati do kraja godine koje ćete još aktivnosti provoditi uz ove koje ste već spomenuli? Pa mi svake godine imamo obilježavanje nekih bitnih datuma. Krenemo sa danom, nacionalnim danom invalida rada, to je baš invalida rada, 21.3. pa onda imamo memorijal za pokojnu Mariju Topić koja je bila 14 godina predsjednica, pa imamo memorijal za, ne memorijal, nego imamo sjeću suza za Zlatka Bočkala. Uvijek držimo koncerte ili u Maksimiru ili negdje. Imamo iza toga, sad ćemo imati dan udruge, poslije toga imamo vam isto tako i mi smo zvijezde u CKT-u, održavam prije Božića, odnosno prije Nove godine, početkom 12. mjeseca, u kojoj nastupaju sve naši članovi. To su dramska sekcija, zbor, folklor, mislim tako da se tu imamo i goste, ali većinom su to naši članovi. Tako da, a ovo bi molil, pozivam slušati gledatelje, da ako imaju vremena i volje da nam se pridruže 26. u Novoj cesti 86 u 17 sati, pa da se malo podruži da vide kako udruga izgleda. Gospođo Vorkapić, hvala vam puno što ste iznijeli sve ove veoma važne informacije, ne samo za naše, nego i za naše gledatelje. Hvala vama puno.